Ovoga vikenda na rasporedu je 31. kolo druge Hrvatske nogometne lige i u okviru njega utakmice u kojoj Cibalija dočekuje Sesvećane. Utakmica je na rasporedu sutra, a klubski predsjednik, vezano za ovu subotu, osjetio je potrebu podsjetiti. Da je sutra 7.5.97 godina našeg kluba Cibalije, pa bi ovom prilikom čestitao svim igračima Cibalije, stručnom stožeru, poslanicima, bivšim igračima, bivšim djelatnicima, navijačima, medijima i normalno ultrasima ovu obljetnicu. Pobjeda nad neopterećenim i nedvojbeno kvalitetnim Sesvećanima, koji su najefikasniji sastav lige, savršeno bi se uklopila u proslavu sutrašnje obljetnice. Sesvete su izuzetno kvalitetna momčad s mnogo vrlina. O sutrašnjem suparniku u Cibalinom taboru misle i govore sve najbolje, ali isto tako vjeruju u povoljan ishod utakmice tip 1. Znamo da su više domaćinska ekipa, ali su pokazali ovdje da su neugodan protivnik i nema, moramo ih shvatiti maksimalno ozbiljno i ići, ono, nema. Da idemo na pobjedu, to se podrazumijeva. Cibalija je u očiglednom zaletu, ozračje u slačionici je pozitivno, izgrađeno je na temeljima četiriju uzastopnih pobjeda. S još tri pobjede u nizu, Sesvete i Lučko kod kuće, Šibenik u gostima, Cibalija je prvoligaš. Pa ako bi pobjedili sve tri, naravno, onda bi bili prvaci. Međutim, za očekivati je da se ne pita baš puno nas, tu je Šibenik, sigurno da i oni na takvu jednu igru računaju, ali u svakom slučaju možda bude ta utakmica koja se igra Šibeniku zadnja odlučujuća. Za nebesko plave je svakako važna spoznaja o tome da prvi put ove sezone sami odlučuju o vlastitoj sudbini, odnosno ne ovise praktički baš nijokome. Sutra ću to još pojasniti svojim ovim mlađim suigračima i to je svima probati da shvatimo svi tu važnost svega, da ipak sad prvi put sve u našim rukama i da gledamo jednu utakmicu, ovu sad prvu pa onda svaku iduću i da nešto maksimalno to odrađujemo i eto da ostvarimo taj krajnji cilj. Prvu od preostale tri prepreke do ostvarenja krajnjega cilja Vitajići suigrači imaju prigodu preskočiti sutra. Utakmica Cibalija Sesvete počinje u 15 sati. Sutra je na rasporedu i 6. kolo doigravanja za ostanak u rukometnoj premijer ligi u kojem rukometaši Spačve na parketu sportske dvorane osnovne škole Bartola Kašića dočekuju sastav Gorice. Spačva nakon prve polovice play-outa zauzima drugo mjesto na ljestvici u konkurenciji 6 klubova, a osvajanjem i tek boda u sutrašnjoj utakmici protiv Gorice i teoretski će osigurati ostanak u elitnom rangu hrvatskog rukometa i sljedeće sezone. Početak sutrašnje utakmice zakazan je u 19 sati. We'll be right back.